pozdravljeni predstavnike Zagrebačke županije. Onda pozdravljam i predstavnika grada Velike Gorice, to je tajnica našeg grada, gospođa Mirjana Fontoni. Također pozdravljam i nakladnika ovog romana, što je gospodina Pasmira Toče i njegovu suprugu. Gospodina Aleksandra Stičevića, predsjednika Albanskog hrvatskog društva. Gospodin Kaži Masković, Mikučić, ravnateljicu gradske knjižnice Velike Gorice. I normalna autora romana, romana gospodina Božidara Stosenjaka, koji nam je podario ovo prelijepo književno dijelo i omogućio da se danas družimo za sve prisutne. Tako da ja koristim priliku da pozdravim i predsjednika Vijeća srpske nacionalne manjine iz Zagrebačke županije, gospodina Beratovića. Tako da pozdravljam i predsjednika Vijeća grada Zagreba, predstavnika Uniona Albanaca u Hrvatskoj, predsjednika Društva intelektualaca Hrvatske i normalno i sve druge prisutne ovdje. Poštovani, kroz nekoliko riječi želio bih vam opisati put ostvarenja ovog projekta. Moja želja je uvijek bila da albanski čitateljima omogući približavanje hrvatskog stvaralaštva u kulturi. U suradnji sa mojim prijateljem, autorom ovog romana, gospodina Božidara Prosinjakom, došli smo do zaključka da uradimo prijevod romana Divlji konja albanski jezik. Nakon nekoliko sastanka svih nas, koji smo se uključili u realizaciju ovog projekta, ovaj roman, kao što vidimo, doživio je i svjetlost dana. To je prijevod na albanskom jeziku. To znači da smo albanskim čitateljima obožavljeni da imaju ovaj roman u svojim rukama. Zahvaljujem posebno gospođi Doroteji Krepnik, koja je preuzela odgovornost u prijevodu ili drugim riječima, odgovornost da oživi moju veliku želju da albanskim čitateljima omogući ovaj roman hrvatskog autora. Tako da zahvaljujem ja sam inače rekao to, ali u jednom kontekstu drugom, posebno Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, koje nam je financijski omogućilo realizaciju ovog projekta. Zahvaljujem također realizaciju ovog programa. Ukazuje na dobre odnose kako Zagrebačke županije, tako i grada Velike Gorice sa nacionalnim manjinama na tim područjima, bez koje financijske pomoći ne bi mogli da ostvarimo ovaj današnji dan.